Građani Karlovačkog novog centra zabrinuti su zbog glasina kako se u srcu ove gradske četvrti planira graditi benzinska postaja. Provjerili smo, planira li se benzinska uistinu graditi na zasada praznoj parceli pokraj poštanskog ureda i koliko je to uopće moguće. Zemljište pored zgrade Hrvatske pošte u novom centru privatna je parcela koja bi mogla postati mjesto rada benzinske postaje. Zahtjev s ovim prijedlogom investitor je gradskoj upravi ponudio još prošle godine, no dozvolu za ovakav posao na ovoj lokaciji nećete lako dobiti, potvrđuje gradonačelnik Mandić. Mi smo odmah i na tom sastanku sa investitorom, odnosno sa vlasnikom zemljišta, iskazali, ja ću reći, naše neslaganje s obzirom na okolne zgrade, da nam se čini da to u ovom trenutku, odnosno da benzinskoj postaji tamo realno s naše strane, nije mjesto. Moram ovdje napomenuti da je u sklopu tog projekta bio predviđen, odnosno investitor je planirao da se napravi na onom križanju koje je blizu parcele i rotor. Grad Karlovac nije prihvatio taj prijedlog, taj zahtjev i mi tu na neki način, to je bilo ono što smo mogli napraviti, nismo poslali zahtjev Hrvatskim cestama i već tada smo pokazali da mi kao uprava sa svoje strane poštujemo i GUP i zakone i propise, ali iskazali smo na taj način svoj stav. Svoj stav već su iskazali i građani novog centra kako bi spriječili gradnju benzinske postaje u brizi za očuvanje okoliša i vlastito zdravlje, spremni su i službeno dati svoj glas. Ono što ja mogu kazati da Vijeće gradske četvrti sigurno podržava sve legitimne načine borbe naših sugrađana da se izjasne i utječu na gradnju ili negradnju postaje, a isto tako Vijeće gradske četvrti će prihvatiti stav svojih sugrađana. O konačnom rješenju ne možemo suditi za sada. Koji su to načini na koje građani mogu utjecati, odnosno kako oni mogu dati svoj glas? Oni mogu prikupljati potpise, naravno ime, prezime, i mjesto stanovanja. Dakle, klasično prikupljanje potpisivanjem u jednu tablicu koju si sami mogu napraviti. Na taj način mogu prikupiti određen broj potpisa i predati to vijeću, odnosno predati gradu. Gradonačelnik poručuje kako investitoru nije izdana građevinska dozvola unatoč njegovim pokušajima da je dobije. Prošle godine kad smo mijenjali GUP, to mogu otvoreno reći, da bi izbjegli tužbu investitora, odnosno neki budući sudski spor koji bi nanio štetu gradskom proračunu, mi smo u tim izmjenama postrožili uvjete da bi se tamo mogla graditi benzinska postaja. To je ono što je u tom trenutku u našoj nadležnosti bilo moguće. Znači, s jedne strane smo odbili ovu opciju sa rotorom i s druge strane smo postrožili uvjete za izgradnju benzinske postaje na toj lokaciji. To je ono, kažem, što je bilo u našoj moći, a da se ne izložimo nekakvom sudskom sporu. Po novim uvjetima, znači koje smo mi tim novim generalnim urbanističkim planom, odnosno izmjenama prošlogodišnjim donijeli, investitor nije podnio zahtjeve i nama to u biti govori da on u stvari, da mu je jasno da ipak nekakvo opće mnijenje, a i GUP nisu baš tako do kraja posloženi da bi on tamo radio benzinsku postaju. Generalni urbanistički plan, podsjeća gradonačelnik, mijenjan je 3 puta u posljednjih 13 godina, a tek su prošle godine postroženi uvjeti za gradnju benzinske postaje.